Lijep pozdrav poštovani gledatelji. U Petrinji se nalazi 55 nepokretnih pojedinačnih kulturnih dobara, od kojih su 32 unutar same kulturno-povijesne cjeline grada. No sve su te građevine teško stradale u razornom potresu 2020. te je grad u suradnji s Ministarstvom kulture i medija pokrenuo njihovu cjelovitu kao i energetsku obnovu. Među obnovljenim objektima je gradska munjara, osnovana još davne 1910. na 11. iz koje je nekoć Petrinjskim ulicama tekla struja. Središte Petrinje jedna je od iznimno vrijednih kulturno-povijesnih cjelina u Sisačko-moslavačkoj županiji. Grad se spominje već u 16. stoljeću i ima kontinuitet očuvanog vojnog krajiškog središta. Budući da je taj najvrijedniji dio Petrinje pretrpio teška oštećenja u potresu 2020. provedena je evidencija šteta na svim pojedinačno zaštićenim kulturnim dobrima kao i unutar kulturno-povijesne cjeline radi utvrđivanja stvarnog stanja. Jer očuvati baštinu grada zadaća je Ministarstva kulture i medija. Ministarstvo kulture i medija vrlo brzo u 2021. godini proveo je postupak hitnih mjera zaštite koje su uključivale zapravo razgradnju nestabilnih dijelova, očuvanje građevina, dijelova građevina koje je moguće očuvati i zaštitu da bi se uopće moglo pristupiti obnovi, odnosno projektiranju i ući u same građevine koje su neke bile vrlo teško stradale. Tako je Ministarstvo kulture zapravo napravio nakon provedbe hitnih mjera sporazum sa gradom Petrinjom o obnovi zaštićene cjeline, odnosno pojedinačno zaštićenih 26 kulturnih dobara unutar grada i to je projekt, odnosno program koji provodimo evo ga do danas. Vrijednost samog projekta je 55 milijuna eura i provodi se na 24 građevine, a preostali dio građevina pojedinačno zaštićenih je prešao u obnovu zgrada javne namjene kroz Fond solidarnosti i Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Ovisno o oštećenjima, znači imamo djelomičnih rekonstrukcija gdje je ugrađen dio zgrade koji je uspio se sačuvati i ojačati, a drugi dio je rekonstruiran, to je znači djelomična faksimilska rekonstrukcija. Imamo dijelova gdje smo također ponovno morali ići na potpunu faksimilsku rekonstrukciju jer su zgrade bile u toliko lošem stanju da su morale biti uklonjene i znači taj obični najjednostavniji dio gdje smo što više zgrade mogli sačuvati i samo ju rekonstruirati na nekim dijelovima. Cilj je bio vratiti kulturna dobra u prijašnje stanje, ali i dodatno ih poboljšati uz primjenu mjera energetske učinkovitosti. Usto je u iste te objekte ili neke druge na kojima je bila potrebna drvena građa ili opeka ponovno ugrađen očuvani građevni materijal. Vrlo je značajno recimo naglasiti da je to princip ponovne upotrebe materijala na ovom području zabilježen od rimskog razdoblja, zato što je rimski grad Siscija razgrađivan, pa je čak i dijelovi Petrinje. Našli smo i rimske opeke iz Siska, rimske Siscije ugrađene i u građevine u Petrinji. Primjerice, dva objekta u srcu Petrinje izgrađena početkom 19. stoljeća, jedan višestambeni i drugi stambeno-poslovni, dugo su vremena bili zapušteni, a čavao u lijes bio je potres. Gdje je došlo do totalne dezintegracije i nosive konstrukcije i oblikovanja i objekat jednostavno su se pretvorili ili u teško oštećena konstrukcijske cjeline ili su došli do faze čak ruševine. Hitnim mjerama uklonjeni su svi nesigurni dijelovi građevina. Na jednoj je ostalo očuvano samo prizemlje, a druga je zadržala svoj oblik, ali je nosiva konstrukcija oštećena. Osim vraćanja kulturno-povijesne spomeničke vrijednosti te mehaničke otpornosti i statike, građevine su sad i energetski učinkovitije. I to je se išlo na način da se poboljša toplinska izolacija same građevine, da upotrebom učinkovitih sustava grijanja. Da imamo i manje toplinske gubitke energije putem dizalice toplina u kombinaciji sa podnim grijanjem kao ostalim sustavim grijanja, a s druge strane gdje god smo mogli, na svim dijelovima toplinske ovojnice koje smo sanirali, od podnih konstrukcija, zidnih konstrukcija, stropnih konstrukcija, dodavali smo toplinsko-izolacijske materijale kako bi povećali toplinsku otpornost zidova i ostalih građevnih dijelova, kako bi se ti toplinski gubici smanjili. Više od 50%, primarne energije je ušteda ostvarena odnosno na postojeće stanje koje je bilo projecirano.
Nijedan od ta dva objekta nije imao projektnu dokumentaciju. Rekonstrukcija se radila na temelju fotodokumentacije, starih razglednica i snimki dronom prije rušenja oštećenih dijelova. Zbog spomeničke vrijednosti pročelja, toplinska izolacija stavljena je samo s unutarnje strane. To su porobetonski blokovi koji imaju dosta malu toplinsku vodljivost, to je dosta visok toplinski otpor, a s druge strane nam omogućuju paropropusnost. Mineralnu vunu smo stavljali na mjestima gdje se pokazala pogled, u stropove, dakle u kosine krovne i na ta mjesta. Ipak, mineralna vuna je stavljena i s vanjske strane gdje su dopustili konzervatori. A najveće pojedinačno zaštićeno kulturno dobro Petrinje je dakako kompleks Gradska munjara. Čina je pogonska i upravna zgrada u kojoj je nekoć stanovao upravitelj munjare. Upravna je zgrada danas u privatnom vlasništvu, no i dalje je dio kulturnog dobra. Najmanje je bila oštećena i prva je cjelovito obnovljena. Za razliku od nje, pogonska zgrada Gradske munjare veličine 400 četvornih metara teško je oštećena u potresu. Morala je biti u potpunosti uklonjena i napravljena njena faksimilska rekonstrukcija. Faksimilska rekonstrukcija znači da su svi elementi zgrade i materijali vraćeni. Znači ona je i u izvornom svom građenju bila dijelom građena od betona, dijelom od opeke. Osim što je kompleks munjare vraćen u svoj izvorni povijesni oblik, u sve su zgrade ugrađeni novi sustavi grijanja i stavljena je toplinska izolacija. U munjari možemo vidjeti u unutrašnjosti provedene te cijevi vidljive, znači za ventilaciju, grijanje i hlađenje, a u kućama se taj sustav zapravo skriva jer je razlika između industrijske baštine i onoga što su stambene zgrade. U munjari znači također smo vratili oblikovanje izvana, sve elemente pročelja, vraćeni su prozori na ovom dijelu koji je bio zidan, prozori su drveni kakvi su i bili, osim što je u njih ugrađena izo stakla da bi se poboljšala njihova kvaliteta. Na ovom pogonskom dijelu, baš samog pogona, ugrađena je alu stolarija koja je opet sljedbenik stolarije koja je bila na zgradi. I dok je munjara nekoć bila pokretač razvoja grada, jer je iz nje potekla struja te se industrija u Petrinji mogla razvijati, danas je pokretač razvoja s kulturnog stajališta. Nakon svečanog otvaranja u travnju 2024. u njoj se održavaju koncerti, predstavljanje knjiga, izložbe i sl. Premda nije pojedinačno kulturno dobro, simbolički je i ambijentalno važan za sam petrinjski perivoj i gradsko tkivo. Naravno, riječ je o glazbenom paviljonu. On je bio objekat koji je kupljen prije nekih 100 godina, krajem 19. stoljeća, na velikoj gospodarskoj izložbi koja je bila na području današnjeg parka Zrinjevac, gdje se smješta na ovaj zagrebački paviljon. Gradsko poglavarstvo Petrinje je donijelo odluku da u uređenju svog perivoja i kao centralni element je odlučila kupiti taj montažni paviljon. Bečka tvrtka Wagner ga je proizvela, prodala i montirala tu u grad. Osim što ga je nagrizao zub vremena, paviljon je stradao u Domovinskom ratu te je obnovljen i svečano otvoren 2002. No u potresu potkraj 2020. ponovno je oštećen. Specifično to što je to relativno laka montažna građevina, rađena od ljevenog željeza i nije imala u sebi neke potresna ojačanja i značajno stradala. Ni za paviljon nije postojala nikakva dokumentacija, međutim zabilježen je na mnogim privatnim fotografijama. Upravo su one poslužile kao podloga za njegovu obnovu. Dekorativni elementi koji su njemu bili su uništeni i nismo imali neki uzorak za njegovu rekonstrukciju gdje smo morali ponovo ih restaurirati na osnovu tih fotografija. Paviljon je kompletno rastavljen. Najviše je stradala dekorativna plastika i rubna ukrasna ograda. Da bi znali šta obnavljamo, morali smo prvo rekonstruirati te elemente, kako su izgledali. Neke smo imali uzorke žive, pa smo na licu mjesta mogli napraviti otiske, a negdje smo morali, napraviti ponovno izvornike, originale. Akademski kipar koji je bio angažiran izradio je modele u glini prema fotografijama, te su uz mukotrpno pretraživanje pronađeni majstori koji su po tom uzorku napravili nove dijelove ograde od ljevanog željeza. Teško je oštećeno kameno postolje, ipak sav izvorni
drveni kamen koji je pronađen vraćen je i paviljon je dobio svoje novo ruho. Postavljena je i ekološki učinkovita LED rasvjeta. Paviljon je priveden u funkciji i sad opet služi kao mjesto svih susreta, proslava, koncerata, dakle kao centralno mjesto prijeboja i kao, ajmo reći, fokalna točka tog prostora. Obnova paviljona trajala je tijekom 2022. i 2023. a sufinanciralo ju je Ministarstvo kulture s oko 40.000 eura svake godine. Ostatak je dao grad. Ukupna vrijednost projekta iznosila je oko 240.000 eura. Prema pisanom odgovoru grada, do sada su u sklopu programa obnove centra Petrinje potpuno obnovljene 3 zgrade, a 8 ih je u visokom stupnju gotovosti. Ostale zgrade trebale bi vratiti svoj negdašnji povijesni izgled do kraja godine.